uvjetima štrajka također treba organizirati odgojno-obrazovni rad ili neki drugi rad koji je moguće organizirati za djecu koja su u školi. I tu je vrlo jasno da, kao što sam rekla, da sigurnost i prava interesi učenika moraju biti u prvom planu. Znači, ravnatelji organiziraju prihvat djece u školama. Naravno da tamo gdje su nastavnici učitelji u štrajku ne može biti nastave na tim predmetima, ali se u sigurnosti učenika treba voditi brige i to je ono što je važno. Mi smo dali ravnateljima i baš kontakt vezano u samo pitanje za štrajk, ali i kontakte ostalih uprava u ministarstvu koja su nadležne po pojedinim pitanjima. A oni sami moraju na web stranicama objaviti detaljnije upute, baš za svoju školu, jer naravno nije sve jedno radi li se o osnovnoj ili srednjoj školi, ili o nekim specifičnim pitanjima baš za samu školu, kao